glas. Vaš glas. Mi smo Dnevnik Nove TV. Uvijek u pokretu. Istražujemo činjenice i događaje i njihov utjecaj na vas. Putujemo diljem svijeta. Europe. Hrvatske. Na tragu tisuća priča i događaja. Jedan informativni tim. Nitko. Nitko ne pokriva zbivanja kao Nova TV. Videoportal dnevnik.hr. Večernje vijesti. Dnevnik Nove TV u 19.15. Dnevnik Nove TV. U svakom slučaju. Filmovi u 21 sat. A nakon toga Večernje vijesti. Kevin Hill, Seinfeld i još jedan film. Moja Nova. U Dnevniku Nove TV u